Podršku zdravlju žena i udruzi oboljelih od karcinoma dojke Bistrica za nepuna 2 sata dalo je i registriralo se za odlazak u Sarajevo više od 40 građanki građana Livna. Podržavam sve što one rade i mogu reći da sve ove godine koliko se ide u Sarajevo na šetnju, trku, već kako ćemo je nazvati, išla sam stalno. Svaki put želim da sve ozdrave, da budu sve dobre, da budu zdravo i da više nikad nijedna žena ne oboli. Dolazim iz udruge PUŠ, roditelja i djece s posebnim potrebama i uvijek podržavamo ove akcije. Danas pravimo palačinke za njih i za sve koji se registriraju. To je naš doprinos njima i svima kome je potrebno. Sudjelovanjem na ovakvim i sličnim manifestacijama članice Bistrice podižu svijest javnosti o ovoj bolesti i značaju prevencije. Da se razbije prvo tabu tema. Drugo, da ljudi vide da i mi koji smo bolesni nismo mrtvi, nismo pokopani, već i dalje živimo normalnim životom i da smo i dalje dio ovog sustava i svega. Da prevencija je sve. Preporučila bi svakome da što prije i što ranije i mlade djevojke i starije žene koje nisu možda redovito na pregledima da se kontroliraju što češće i što redovitije. Eto. Jer to je jedina mogućnost da se spriječi ova teška bolest. Darinka je karcinom operirala prije 4 godine. Udruga joj je bila velika potpora na putu ka ozdravljenju. Stoga će udružene sa sličnim organizacijama iz Sarajeva poručiti kako je rak dojke i dalje vodeća maligna bolest kod žena u svijetu, da ih u Bosni i Hercegovini godišnje oboli oko 1600, a 800 izgubi bitku s tom opakom bolešću.